Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi preporučiti, biti će vam zapravo najbolji dodaci prehrani za sve vas koji imate problema sa samom kralježnicom. Mi jednostavno živimo u svijetu gdje izuzetno veliki broj osoba pati od tegobama u kralježnici i loše nikako zapravo se liječi od njihovih tegoba. I to je ono što ja u ordinaciji evo preko 20 godina radim sa mojim pacijentima, gdje generalno uvijek zapravo viđam da ljudi kada obole od nekog tegoba vezano u kralježnici, izuzetno kažem veliki broj osoba se neadekvatno liječi. Jer oni zapravo ne dobiju ni pravilno liječenje, ne dobiju pravilnu edukaciju i zapravo ne znate ništa od vas što bi vama trebalo pomoći, osim da vam je neko rekao da uzimate tablete, injekcije ili slična dakle, liječenja koje vama na duge staze vam je značajno štetio. Ja molim vas ovdje dole ispod video zapisa mi komentirajte koliko ste tableta popili u životu ili dobili injekcija, a da vama na kraju krajeva ništa nije bilo bolje, nego da vam je situacija se značajno pogoršala. Aj molim vas ovdje dole ispod video zapisa komentirajte. Zato ću vam danas preporučiti par ključnih sastojaka u smislu zdrave prehrane i dodataka prehrane koje bi vam moglo pomoći vašoj kralježnici, naravno u njezinim oboljenjima. Ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, koje se tiču liječenja i rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. I ono prije svega što vam želim reći, dakle, preporučeni dodaci u vašoj prehrani definitivno su nešto što ću vam reći, što se naziva hondroitin, dakle sulfat i glukozamin sulfat. Dakle, to su određena vrsta zdravstvenih istraživanja koje su počela itekako dosta godina unatrag pokazivati da vi, ukoliko imate određene tegobe u kralježnici koje se smatraju degenerativne promjene kralježnice, okoštavanja, problema sa hrskavicom i slično, upravo ovaj glukozamin i hondroitin u sebi imaju dakle mogućnost poboljšavanja upravo vaših problema sa samim zglobovima i sa samom kralježnicom. I dakle, to su vam dvije preporuke što se tiču dodataka prehrani da možete uvesti u svakodnevicu. Naravno, sve te dodatke možete kupiti naravno putem nekakve u ljekarni ili nekakvih zdravstvenih trgovina, gdje vi na kraju krajeva adekvatnim unosom ili glukozamina ili hondroitina možete si pomoći upravo ovim degenerativnim promjenama u kralježnici, što ja vjerujem da veliki broj osoba vas ima. A što se tiče samih vitamina, vitamini koji se preporučuju za bolesti u kralježnici, to je prije svega moramo razmišljati o adekvatnom unosu vitamina C. Moguće da ste deficitarni i svim onim vitaminima koji ću vam pričati, vitamin C je nama iznimno bitan za imunološki sustav i što je jako bitno djeluje nam ono protuupalno. Dakle, imamo određenu upalu u našoj kralježnici koja se nama manifestira kao sve ostale tegobe i upravo adekvatnim unosom vitamina C možemo si to dati šansu za poboljšati. Drugi vitamin koji vama definitivno i pretpostavljam da nedostaje, to je vitamin D. Vitamin D pospješuje apsorpciju kalcija i ako imate bolove u leđima, nedostatak vitamina D bi vam definitivno mogao pogoršati bol. Veliki broj osoba, specijalno vam to preporučujem putem naravno zimskih mjeseci, vi jednostavno morate nadoknađivati taj vitamin D ili putem pravilne hrane ili putem dakle, adekvatnog unosa dodataka prehrani. Jer vitamin D će se vama najbolje apsorbirati putem naravno sunca ili sunčane energije, međutim kada su ovako mjeseci zimski i slično, ima malo sunca i vi ste deficitarni definitivno vitaminu D. I zato se puno puta vama čak tegobe u smislu kralježnice pogoršaju za vrijeme zimskih mjeseci i upravo adekvatan unos vitamina D vam itekako mogao pomoći. Još jedna preporuka će vam biti dva vitamina, prvo će vam reći vitamin E, bi ga uzeli u prehrani, on pojačava imunološki sustav i smanjuje nam definitivno bol u mišićima i ono što je još ekstremno bitno i to je danas zadnja preporuka, to je vitamin K, on nama pomaže u vezanju kalcija na onim diskove, intervertebralnim diskovima u kralježnici i pomaže nam definitivno funkciji našeg organizma. I upravo smo rekli, ona dva nadomjeska prehrani ili dodataka prehrani zajedno sa ovim vitaminima daje nama šansu za adekvatno liječenje. Međutim, uvijek vam je prioritet ukoliko imate bilo koju ozbiljnu situaciju, a tiče se u vaše kralježnice, naravno da dođete po pravilni stručnjaka koji će vama to pravilno naravno izliječiti. I zato svi vi, moji dragi pratitelji preko društvenih mreža, ukoliko imate bilo koju bolest koja se tiče fizikalne terapije,
rehabilitacije. I naravno imate bolesti same kralježnice, kontaktirajte nas ovdje, naš Aura centar. Ja ovdje usko specijaliziran na dugi niz godina sa najmodernijim svjetskim metodama upravo liječimo bolesti kralježnice. Ono što ćete dobiti kod mene u ordinaciji, dobit ćete vrhunsko liječenje i dobit ćete kompletnu edukaciju pravilnog načina života, pravilne prehrane, pravilnih vježbanja što će vama generalno kontrolirati i izliječiti vaše oboljenje. I ukoliko ste naravno potrebiti nazvati našu ordinaciju, kontaktirajte nas na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj. Ili kontaktirajte nas na ove naše brojeve telefona u inozemstvu, posjetite našu internetsku stranicu i na kraju krajeva dođite ovdje kod mene u ordinaciju ili nas nazovite u smislu konzultacija i ja ću vam drage volje pomoći izliječiti vaša oboljenja. Hvala lijepo što me pratite za druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.